Mark Cuban, milijarder, poznati Shark Tank investitor, vlasnik Dallas Mavericksa, vlasnik velikih ljekarni, čovjek kojeg prati 8-9 milijuna ljudi na Twitteru, ne da mi se sad provjeravati ili 8 ili 9, čovjeka su hakirali danas. Pazite sad ovo, ovo su meni nevjerojatne stvari. 870 tisuća dolara su mu ukrali u kriptovalutama sa njegovog hot walleta. Pazite ovo, čovjek ima 870 tisuća dolara u kriptu i to drži na Metamasku, na primjer. Znači, ovo mi je neshvatljivo. Možeš kupiti cijeli svijet koliko si težak, ti nisi kupio kripto novčanik. Kad krene ovaj nalet, a znamo da će krenut, možda za 2 mjeseca, možda za 6, možda za godinu, ali će krenut, uvijek krene. Koliko će ljudi ostati bez svega, samo zato jer su možda ljeni, zbog linije manjeg otpora. Nećemo reći da je Mark Cuban škrt pa nije htio kupiti kripto novčanik, znate ono. On je milijarder, njemu je lakše tako. Pa evo Mark, kad ti je lakše ovako, legendo moja, ostao si bez 870 tisuća dolara. Popalilo ti je sve živo, sad svi svjetski mediji o tom pišu. Mark Cuban hakiran, ostao bez svega. Kako se dogodilo? On sam tvrdi da nema pojma kako se to dogodilo. To je najjača stvar kod ovakvih hakiranja. Najčešće Metamask. Koliko puta ste samo vi čuli da je neko na Metamasku ostao bez svega? Internet ima toliko zamki. Jedan krivi klik, jedan krivi link, klik na neku krivu reklamu na nekom portalu, bilo što. Znači, vi nikad ne znate gdje je zamka postavljena, a tamo vam je Metamask spojen, okrenete se i ostali ste bez svega. Zašto? Ko je kriv? Hakeri koji su mu provalili ili Mark Cuban koji nije imao kripto novčanik? Nevjerojatno, ja mislim da je kriv Mark Cuban. Ne brinem ja za Mark Cubana, snaći će se on, znamo i sami situaciju od prije, otprilike 2 godine. Mislim da je 2 godine u pump and dump šemije izgubio jedno isto tako, uložio jedan kripto projekt, sad se više ne sjećam koji je, vi koji pratite duže, možda se vi sjetite, 10 milijuna dolara. Pa je preživio i dalje jedan od najjačih. Međutim, ovaj njegov primjer, možda bi mnogi, pogotovo početnici, trebali uzeti sebi za primjer. Koliko je važno, ok, linija manjeg otpora, hot wallet za početak, Metamask, Trust wallet i tako dalje, ali kako vrijeme ide, ljudi, sklanjajte to na prave novčanike. Mi se vidimo večeras u 9 sati u live streamu samo za članove. Ako niste član, pa učlanite se u kanal.